Što se tiče Brodsko-posavske županije, mi sve ono što smo planirali u četverogodišnjem razdoblju smo uspjeli realizirati. Tu je naglasak prije svega na jednosmjensku nastavu, na obnovu škola, ostaje nam još neki projekti za koje smo već dobili tako reći ugovore, to je poput dvorane u Sikirevcima, poput još nekih energetskih obnova, nekoliko škola i dvorane na području Nove Gradiške u Ađamovcima, također škola. Također, ono što smo još uradili, to je opremili razne zdravstvene objekte, završavali također njihovu obnovu. Ima tu objekata naravno iz gospodarstva, čućete poslije u govoru neke koje smo planirali, ima tu doista vrlo zanimljivih projekata oko simulacijsko-edukacijskog centra gdje želimo unaprijediti zdravstvo na području Brodsko-posavske županije i šire i tako dalje i tako dalje.